Danas ću vam pričati o masažama. Dakle, masaže kao metoda liječenja, opuštanja ili kao metoda u službi zdravlja i ljepote. Kada bih podijelila sve masaže, to bi bile tri velike skupine. U svakoj skupini ću vam nabrojiti nekoliko vrsta masaža. Prvu skupinu bih nazvala klasičnim medicinskim masažama, jer je djelovanje tih masaža usmjereno na naše fizičko tijelo, ajmo reći i na neku patologiju. U drugoj skupini masaža nazvala bi je relax ili wellness masaže, jer su prvenstveno usmjerene na opuštanje. Znači na jednu tjelesnu dobrobit i to psihofizičku. I treća skupina su energetske masaže, usmjerene su na energetski protok, znači na balansiranje energetskog protoka. Što se tiče prve skupine masaža, u tu skupinu pripada više vrsta masaža, rekla bi. Među njima je naravno švedska osnovna bazična masaža, švedska klasična masaža. Zatim je tu sportska masaža. Osim sportske, u grupu medicinskih masaža pripada limfna ručna drenaža. Tu je i vezivno-tkivna masaža, razne tehnike za opuštanje trigera, znači bolnih okidača na našem tijelu, a zatim i tehnike za opuštanje fascija. Od relax wellness masaža najpoznatija je aroma masaža, koja osim specifičnosti u tih dubokih sporih pokreta koristi se i eterična aroma ulja, kako bi osim dodirom, pritiskom ili tehnikom masaže učinak opuštanja se poboljšao inhalacijom, znači mirisom eteričnih ulja. U energetske masaže za početak bih rekla da su to masaže koje su naslonjene i koje su proistekle iz tradicionalnih starih medicina Dalekog istoka, među kojima su, na primjer, tujina kineska masaža, shiatsu, refleksna masaža stopala. Te masaže su usmjerene na energetske protoke, samim tim učiti tehniku tih masaža, znači poznavati lokacije energetskih meridijana, akupresurnih i akupunkturnih točaka. I onda primijeniti specifične hvatove već prema tome da li je potrebno osobu energetski podignuti ili je spustiti. U svakom slučaju balansiranjem energetskog protoka napravit ćemo puno za ukupno zdravlje. Zapravo sve masaže i svake od ovih pojedinih skupina su holističke metode. To znači da djeluju na cjelovito ljudsko biće i bilo da se radi o opuštanju, o liječenju ili o tretmanima za ljepotu. Evo, toliko o masažama za sada. Hvala vam na pažnji.